pred svima nama Splićanima najdraže, najtoplije, najveselije doba godine kada rado dođemo u grad i uživamo u svemu onome što ovaj najljepši grad na svijetu nudi. Ove godine nikad bogatiji program, nikad raskošnija produkcija, stvarno za svakoga ponešto. Istina, iako vrijeme zna biti najhladnije u godini, zapravo najtoplije razdoblje radi emocija koje se bude među ljudima, radi obitelji koje se okupljaju, radi onih dijela koji činimo u svojoj sredini kako bi pomogli onim bližnjima, pa možda i onima koji ni ne znamo, ali vidimo da smo u teškoj situaciji. Program, ja vjerujem da je nikad bogatiji, osim klasičnog ovog adventa u gradu koji ove godine za promjenu na prokurativu, trudimo se uvijek nešto novo kako bi ljudima bilo uvijek zanimljivo i uvijek aktualno doći. Ponovo kao i prošle godine imamo tu jednu vrstu dječjeg adventa na Mertojaku uz jednu novost da klizalište neće biti samo u gradu, u centru grada na prokurativama, već i na Mertojaku, čime će eto i djeca sa istočnog kraja grada, oni koji možda ne vole svaki dan ići do centra grada, dobiti priliku klizati i uživati u adventu, u adventskom ugođaju i na Mertojaku. Možda nećemo imati bijeli Božić, ali mi smo ovdje na Mediteranu, na to smo navikli, ali imat ćemo Božić pun veselja, pun radosti, pun pjesme, a i ovo što ste rekli, jako puno zabave. Pa da, čeka nas dosta zabave, ima nešto u organizaciji grada, nešto u organizaciji privatnih osoba, u svakom slučaju mnogo koncerata, mnogo dječjih predstava, događanja, zapravo treba se nekad i odlučiti na što ići jer ima toliko događanja da se nekaj preklapaju, vjerujem da će se naći za svakoga po nešto, a u konačnici ona nas čeka i doček nove godine za koji vjerujem da sa dvoje splitskih imena koji su vrlo dobro poznati svim našim građanima, nas čeka jedan i odličan doček nove godine. Dragi sugrađani, vidimo se na adventu u Splitu, svratite prije svega u grad, a onda vi koji imate mlađe djecu, vidimo se i na Mertojaku. Simboličnim paljenjem prve adventske svijeće u Strossmayerovom parku, u našem najdražem Đardinu, večeras smo započeli štoriju adventu. Naravno, ovo je najljepši dječji park i želimo da takav i ostane, ali brojne su i druge lokacije po našem gradu. Ove godine zaista su nam se priključili svi, pa evo svima jedna velika i topla zahvala na tome i poziv svima onima koji danas nisu s nama da se spuste ove dane u naš grad, da uživaju u adventskim lokacijama i da uživaju u našem gradu, bilo da uče ono što je bilo nekada davno kroz vođenje, kroz kale naše varoši, bilo da probaju ono što se kuhala nekada davno, znači vraćamo se tradiciji i pomozite nam da se vratimo tradiciji, jer tradicija je nešto zbog čega nam gosti dolaze, ali tradicija je nešto što imamo u svojoj krvi, u svojim kostima, kako bi rekao naš Svit, pa evo, poziv svima, vratimo Split tamo di triba, u ona lipa vremena, da svi zajedno uživamo u najljepšem dobu u godini i ove lijepe dane koje su pred nama obilježimo nadom, ljubavlju i radošću, jer upravo je to vrijeme koje je pred nama. Drage naše Splićanke i dragi naši Splićani, obiđite naše splitske lokacije, adventske lokacije, divne parkove, divne trgove i kale i uživajte u najljepšem vremenu koje je pred nama. Kakav bi to advent u gradu Splitu bio bez Centra za odgoj i obrazovanje Juraj Bonač? I vaši korisnici su cijele godine vrijedni, a nekako ovaj dio godine najviše to imaju prilike pokazati. Tako, ovo je vrijeme kad svi rado iščekuju, posebno oni kad se raduju i bilo bi žao da ne izađemo, da ne pokažemo tu njihovu radost i upravo smo ovdje u Kući jezike i kulture, zahvaljujući gospođi Nansi, smo htjeli oživiti tu tradiciju našeg lijepog grada Splita i cijeli to događanje smo nazvali Oživimo tradiciju Splita, zdravi i veseli bili i ono baš smo cijelu kreativnost koju naši korisnici imaju, sve ono što radimo zajedno pod vodstvom mojih djelatnika, htjeli smo ovdje baš u ovoj Kući jezika i kultura predstaviti kroz niz radionica kako bi oživjeli tradicije pravljenja adventskog vijenca, kako bi pripremali čizmice za Svetog Nikolu, kako bi posijali pšenicu, jeli, i kako bi upalili i ovu četvrtu adventsku svijeću, svijeću ljubavi, gdje smo htjeli evo pozvati da ljubav koju moji korisnici imaju, koji daju, koji žele dati, da jednostavno uđe u sva srca svih ljudi
i cijelog grada Splita. Nadam se da smo uspjeli i ono što je najbitnije, što smo htjeli da to oživimo klapskim pjevanjem, jer znamo da je uvijek klapa i božićne pjesme su ozvanjali našim kalama i ovim putem želim zahvaliti svim klapama koji su se rado odazvali, koji su ovu cijelu manifestaciju podigli baš na onaj veliki jedan značaj gdje je radost, veselje i ono što i treba biti da budemo radosni, veseli i da uživamo u životu.